veče, moje ime je Sanja Bagarić-Arnaut, vijesti dana. Nove eksplozije u Kabulu, poginulo dijete, a američka vojska osujetila napad na zračnu luku. Uragan Aida pogodio američku državu Luizijanu, prate ga poplave i vjetar brzine veće od 250 km/h. I dalje trocifreni brojevi novozaraženih koronavirusom, nadležni apeliraju na što brže cijepljenje. U povodu obilježavanja 832. obljetnice povelje Kulina Bana, brojni događaji u Bosni i Hercegovini. U području oko zračne luke u Kabulu dogodila se nova eksplozija 3 dana nakon smrtonosnog napada u kojem je ubijeno više od 170 ljudi. U eksploziji je ubijeno dijete, priopćila je policija. Sumnja se kako je eksploziju izazvao raketni napad. Istodobno, Sjedinjene Američke Države izvele su zračni napad na automobil u kojem su bili bombaši samoubojice, pripadnici afganistanskog ogranka ISIL-a. Vjeruje se kako je prijetnja uklonjena. Crni dim nadvio se nad Kabulom nakon snažne eksplozije koja je potresla grad. Zvaničnik Ministarstva zdravstva potvrdio je incident koji se dogodio u blizini aerodroma. Kako se navodi, eksploziju je izazvala raketa koja je pogodila obližnju kuću. Gotovo istovremeno američka vojska izvela vazdušni napad u Kabulu. Meta tog napada je bio automobil u kojem se nalazilo više bombaša samoubica, pripadnika ISIL-a koji su bili na putu prema aerodromu. Ovi događaji desili su se nekoliko sati nakon što je State Department izdao upozorenje svim američkim državljanima da napuste područje oko aerodroma zbog specifične i vjerodostojne prijetnje. Avioni i dalje polijeću iz Kabula. 20-godišnju misiju okončala je Velika Britanija. Uložili smo maksimalne napore da za samo 2 sedmice izvučemo više od 15.000 ljudi. Za sada smo morali napustiti Afganistan. Ambasada će djelovati iz Katara i nastavit ćemo podržavati Afganistance i pružati humanitarnu, diplomatsku i sigurnosnu podršku. Kako se bliži krajnji rok za evakuaciju, ulažu se napori da talibanska vlast omogući evakuaciju ljudi nakon 31. augusta. O tome će u ponedjeljak biti govora na hitnoj sjednici Vijeća sigurnosti. Velika Britanija i Francuska predložit će zaštićenu zonu u Kabulu kako bi pokušali da zaštite ljude koji pokušavaju da napuste zemlju. Taj projekat koji ćemo predložiti je veoma ostvariv. Zajedno sa partnerima radimo sve da osiguramo humanitarne operacije. Vijeću sigurnosti predlažemo rezoluciju za koju će, nadam se, svi glasati. Ne vidim da bi bilo ko mogao biti protiv humanitarnih operacija. Situaciju u Afganistanu sa zabrinutošću prati Papa Franjo. Okupljenim hodočasnicima i turistima na trgu Svetog Petra je rekao da saosjeća s patnjama onih koji oplakuju mrtve u samoubilačkom napadu u četvrtak na kabulskom aerodromu. Pozivam sve da nastave pomagati onima kojima je potrebna pomoć i da se mole kako bi dijalog i solidarnost donijeli miran i bratski suživot koji nudi nadu za budućnost zemlje. U međuvremenu, Talibani se pripremaju da preuzmu kontrolu nad ključnim aerodromom. Savjetnik američkog predsjednika za nacionalnu sigurnost izjavio je da će Sjedinjene Američke Države nastaviti da sarađuju s Talibanima kako bi bio omogućen siguran prolaz onima koji žele da napuste Afganistan i nakon 31. augusta. Najavio je da će SAD nastaviti izvoditi napade na objekte ISIL-a i planere napada na aerodrom 26. augusta. Uragan Aida pogodio je američku državu Luizijanu jugozapadno od New Orleansa kao uragan 4. stupnja, objavio je Nacionalni centar za uragane u Majamiju. Donio je sa sobom maksimalan vjetar koji je iznosio oko 240 km/h kada je pogodio obalu nakon prelaska Meksičkog zaljeva. Uragani takve snage, 1 stupanj manji od najvišeg, obično prouzroče katastrofalne posljedice, dodaje Nacionalni centar za uragane, upozoravajući na visoku plimu i moguće poplave. Mogao bi biti jači i od uragana Katrina koji je razorio New Orleans 2005. godine. Veliki požar koji je izbio u poslijepodnevnim satima progutao je gotovo cijeli neboder u Milanu. Izbio je na 15. katu nebodera, javljaju italijanski mediji, dok o žrtvama za sad nema informacija. Talijanski Corriere della Sera piše da je požar izbio na dijelu gdje živi oko 70 obitelji. Vatrogasci su izašli na teren, ali požar na tako visokom katu im otežava posao uz njegovo brzo širenje. Uzrok požara za sada nije poznat. Ogroman crni dim širi se iz nebodera i vidi se na udaljenosti od nekoliko kilometara. Obližnje ulice su blokirane. U posljednja 24 sata u Bosni i Hercegovini detektirane su 322 novozaražene osobe koronavirusom, a u istom razdoblju preminule su 2 osobe. U Republici Srpskoj je 77 novih slučajeva, u Federaciji BiH 242 i 1 smrtni slučaj. Novi slučajevi zaraze registrirani su u svim kantonima osim u Bosansko-Podrinjskom. U Brčkom distriktu su registrirana 3 nova slučaja zaraze koronavirusom, a preminula je 1 osoba. U Bosni i Hercegovini povećava se broj hospitaliziranih pacijenata, a liječnici apeliraju na stanovništvo da se cijepe, jer je to jedini način za suzbijanje pandemije. Prema riječima epidemiologa, najveći problem je brzo povećanje broja novozaraženih te prisustvo 2 soja. U Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske započelo je cijepljanje uposlenih u ugostiteljstvu bez najave. Djelatnici u ugostiteljstvu posebno su izloženi zarazi koronavirusom. Svako usluživanje sa sobom nosi rizik. Kako bi se život i posao vratili u stanje kao prije pandemije, treba je suzbiti, a to se može postići cijepljenjem. Zato se danas odlučio Sergej. Poziva i druge da to učine jer je u interesu svih. Ja sam primio Pfizer vakcinu. Mislim da je bitno da se svi vakcinišemo, pogotovo radnici koji rade u ugostiteljstvu. Prvenstveno da bi što prije nastavili sa radom kao prije korone, tako da se nadam da će se odazvati svi ugostiteljski radnici i da što prije ovo stanje prođe. Oko 300 ugostitelja iz Republike Srpske primili su cjepivo u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. Na raspolaganju su sva cjepiva koja su dostupna u Republici Srpskoj. Trenutno pogoršanje epidemiološke situacije izuzetno je značajno da u jednom danu imamo ovoliki broj vakcinisanih upravo radnika iz ove sfere života, odnosno ove privredne djelatnosti, jer to predstavlja onu tačku prijeloma kada se borimo protiv same epidemije, imajući u vidu da i u okolnim zemljama, odnosno zemljama u okruženju, sama epidemiološka situacija u pogoršanju, jako nam je bitno da što prije zaštitimo zdravlje naših građana. Ugostitelji iz Federacije Bosne i Hercegovine nemaju zasebni tretman, ali masovno cijepljenje koje još traje u ovom entitetu pruža im priliku da se uključe u imunizaciju stanovništva. Problem je slab odziv ugostiteljskih djelatnika kao i sveobuhvatnog stanovništva. Dovoljno je vakcina u Federaciji nabavljena tako da je omogućeno svakom. Ne samo ugostiteljsko-turistički radnici, već čak i maloljetnici i svi mogu ko žele da se vakciniše. To je dobra stvar, ja apelujem na sve ugostiteljsko-turističke radnike, naravno i na građane Bosne i Hercegovine da se u što većem broju vakcinišu. U cijeloj Bosni i Hercegovini procenat potpuno cijepljenih osoba prema podacima Our World Data je malo iznad 11%, dodatnih 6% primilo je prvu dozu cjepiva. Trenutačno su prisutna 2 soja u našoj državi, kaže infektolog Ednan Drljević, koji apelira na stanovništvo da se cijepe kako epidemija ne bi izmakla kontroli. Imamo sada 2 problema. Ovo se ne radi samo o delta virusu. Ovo je britanski soj također je sada ušao u ovaj val. I otprilike pola-pola. Pola je britanski soj, a pola je delta soj, odnosno indijski soj. Prema tome, nama je teško odlučiti, pošto nemamo za svakog pojedinačno pacijenta da li je delta soj ili je britanski soj, nama je teško odlučiti po kliničkoj slici da li se radi o jednom ili drugom. U cijeloj zemlji bilježi se povećanje broja hospitaliziranih pacijenata s koronavirusom. Zdravstveni djelatnici upozoravaju da na povećanje broja zaraženih treba žurno reagirati jer postoji mogućnost da će doći do ponovnog preopterećenja u zdravstvenim ustanovama. Federalna vlada naredila je kantonalnim kriznim stožerima donošenje restriktivnijih mjera koje bi na snazi trebale biti od 9. rujna. Ono što najviše interesira građane jeste da je obvezno nošenje maski preko usta i nosa u zatvorenom prostoru i poštivanje razmaka od minimalno 2 metra. Obvezno nošenje maski naređeno je i na otvorenom ako se ne može ostvariti distanca od 2 metra. Nošenje maski podrazumijeva se i na autobusnim, tramvajskim, trolejbuskim, minibuskim postajama, peronima, tržnicama i drugim mjestima gdje je veći promet stanovništva. Predsjednik Srpske demokratske stranke Mirko Šarović najavio je kako će sutra u Banjoj Luci biti održan sastanak čelnika oporbenih političkih stranaka. Biće razgovarano o aktualnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Povod je između ostalog i izjava člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika o nepostojanju Dejtona. Sastanku će nazočiti predsjednici SDS-a, PDP-a i DNS-a te drugi oporbeni političari. Istodobno Dodik poziva čelnike regije da posreduju za novi dogovor u Bosni i Hercegovini. Njegovo jedinstvo traje 7-8 dana, pa opet ide poslom, pa se opet vraća, malo dođe, malo ode. Dakle, ni on samog sebe ne shvata ozbiljno, ni kući ga ne shvata i ozbiljno, a kamoli mi u opoziciji. Tako da taj sastanak, evo, daće određene, uvjeren sam, zaključke. Mislim da bi bilo dobro i pozvao sam i rekao da ovu situaciju mogu da razriješe kroz modeliranje koje bi učinio Erdogan i predsjednik Vučić, a sad bi dodao i predsjednika Hrvatske Milanovića koji bi mogli da doprinesu da se ovdje možda održi neki dijalog. Ovo i sada posrednici, dosadašnji posrednici, uopšte nemaju šanse više da im ko vjeruju. Na izjavu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika reagirao je predsjedatelj predsjedništva Željko Komšić. On je kazao kako Dodik na ovaj način poziva strance da se uključe u izmjene Dejtonskog mirovnog sporazuma, što je, kako kaže, prazna priča, jer je jedino u parlamentu BiH moguće promijeniti Ustav Bosne i Hercegovine. Energetski projekt Hidroenergetski sustav Gornja Drina, koji planiraju realizirati Elektroprivrede Republike Srpske i Srbije, suočen je sa preprekom zbog spora oko nadležnosti za izdavanje koncesija. Koncesije za gradnju 3 hidroelektrane koje su odobrile vlasti Republike Srpske osporila je skupina zastupnika Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ustavni sud BiH po njihovom zahtjevu odredio je da spor riješi zajedničko povjerenstvo za koncesije. Kako doznajemo, povjerenstvo bi moglo biti oformljeno idućeg mjeseca. Komisija za koncesije Bosne i Hercegovine postupit će po zahtjevu Ustavnog suda i tokom septembra formirati zajedničku komisiju sa članovima komisije iz Republike Srpske. Potvrdio nam je to zamjenik predsjedavajućeg komisije Milomir Amović, koji napominje da je prvi zadatak ovog tijela utvrđivanje predmeta spora u slučaju Gornja Drina. Da li je predmet spora ustavna nadležnost ili je predmet spora neka proceduralna nadležnost, odnosno neka regulatorna nadležnost za koju po zakonu može da odlučuje komisija za koncesije. Ključno pitanje je da li je u nadležnosti entiteta ili države dodjela koncesija na rijeci Drini za izgradnju i korištenje hidroelektrana Buk, Bijela, Foča i Paunci. Ustavni sud je u svojoj odluci podsjetio na ranije predmete u kojima je vode, time i rijeke, okarakterisao kao javno dobro koje se smatra državnom imovinom. Primjer zakona o unutrašnjoj plovidbi Republike Srpske, gdje je navedeno da ovaj entitet ima nadležnost isključivo na unutrašnjim vodama. Pod isključivo unutrašnjim vodama u smislu ustavne podjele nadležnosti Ustavni sud smatra vode Republike Srpske koje nisu istovremeno i državne granice i međunarodne plovne rijeke. Narodna skupština ne može zasnivati svoju isključivu nadležnost nad regulisanjem pitanja unutrašnje plovidbe na rijeci Savi i Drini samo zato što one u određenom dijelu protiču kroz Republiku Srpsku. Dok apelanti smatraju očekivanom odluku Ustavnog suda, vlasti Republike Srpske argumentuju dodjelu koncesija upravo činjenicom da lokacijski hidroelektrane grade na dijelu Drine na kojem ona nije međudržavna granica. Premijer Višković ukazuje i na koristi koje će Bosna i Hercegovina imati od ovog projekta proizvodnje električne energije iz obnovljivih izvora, time i ispunjenja zahtjeva energetske zajednice o kvoti takozvane zelene energije. Nama treba već do 30-35. godine pa skoro da imamo najmanje 60% proizvodnje energije iz ekološki čistih izvora, vjetar, sunce, voda i tako dalje. Zato kao čovjek, ne ulazeći u politikanstvo, ne ulazeći u neke, da kažem, druge namjere, smatram da ovaj projekat je potreban čitavoj Bosni i Hercegovini. Ustavni sud je bio vrlo jasan i donio očekivanu odluku, dakle kao što je bio slučaj u ranijim presudama, ovakve stvari ne mogu proći bez države Bosne i Hercegovine i njenih institucija i očekujem da se ta presuda na taj način uvaži i poštuje, jer bez toga nema projekata. Projekat Gornja Drina star je više od 4 decenije. Danas se predstavlja kao zajednički projekat Elektroprivreda Srbije i Republike Srpske vrijedan ukupno više od ½ milijarde eura. Od samog početka suočen je i sa strahovanjem zbog negativnog ekološkog uticaja u neposrednoj okolini i u zaštićenim prirodnim zonama u susjednoj Crnoj Gori. U Visokom je promovirana knjiga Moj put u Palestinu novinara BHRT-a Adisa Deljkovića. Knjiga je zasnovana na istinitim događajima i osobnim iskustvima naše kolege iz vanjsko-političke redakcije. Priče iz knjige Moj put u Palestinu temeljene su na Deljkovićevim ličnim iskustvima koja je doživio tokom pripreme 2 televizijske reportaže u pojasu Gaze i zapadnoj obali, kao i onome što je istraživao i na kraju napisao u magistarskom radu. Iako je ova knjiga već dostupna javnosti nekoliko mjeseci, ja imam reakcije ljudi, čitalačke publike, koji kažu da su bolje upoznali sve ono što se dešava na palestinskim teritorijama, što u stvari meni predstavlja jedan kompliment i jedan pokazatelj da sam uspio u svojoj namjeri. Moj put u Palestinu je informativno štivo koje pruža uvid u život i u višedecenijsko stradanje jednog naroda pod surovom okupacijom i opsadom države. Mi smo kolege još sa studija i od tada nekako njegov put profesionalni svjedoči tome da je časno novinarstvo moguće, da je odgovorno i profesionalno pristupanje našem poslu moguće i meni je zbilja izuzetno važno da evo i kao neko ko sa studentima novinarstva govori o ulozi i važnosti novinarstva u društvu, da im to kolegice i kolege iz medija i potvrđuju. To je Adis. Uvijek spreman, uvijek, da tako kažem, striktan sa faktima, ali i emocionalan, jer on je donio jednu priču koja je, kako sam je ja nazvao i kako sam je pročitao u knjizi, u stvari jedan autentični novinarski thriller. Mi od prve do posljednje rečenice svjedočimo o njegovom boravku na terenu. Autor knjige Adis Deljković rođen je u Sarajevu 1978. godine. Diplomirao je na Fakultetu političkih nauka na Univerzitetu u Sarajevu, gdje je i magistrirao o temi teroristička dimenzija izraelsko-palestinskog sukoba. Urednik je vanjsko-političke redakcije BHT1 i urednik i voditelj sedmične emisije Global, koja se emituje od februara 2005. godine. Povodom 832. godišnjice povelje Kulina Bana širom Bosne i Hercegovine održani su brojni događaji. Povelja Bana Kulina ima veliku simboličnu važnost za državu. Smatra se rodnim listom Bosne i Hercegovine. Dokaz je bosanske državnosti koja seže čak u 12. stoljeće. U parku Kulina Bana u Zenici na Bilinom polju, gdje je prema historijskim dokumentima povelja i nastala, Forum građana je na prigodan način obilježio ovaj dan. Dobitnik priznanja pozlačeni medaljom Kulin Ban za ovu godinu je bosansko-hercegovački atletičar Mesud Pezer. To znači nešto što ima posebnu značaj i za južne Slovene, a posebno za Bosnu i Hercegovinu, koju u posljednje vrijeme mnogi negiraju i govore da Bosna nikad nije bila. Ovo je dokument koji potvrđuje da je Bosna u kompletnom sadržaju sa svim svojim institucijama postojala još 1189. godine. Ovo je za mene jedan veliki dan, to je jedno za mene veliko priznanje, a pogotovo kada vam dodijele građani vašeg grada, to znači da prate vaš trud, vaš uspjeh i da cijene sve što ste godinama radili, što ste dosta ostvarili. A u Sarajevu je održana svečana skupština Bosanske akademije znanosti i umjetnosti Kulin Ban. Dodijeljene su povelje redovnim i počasnim članovima akademije, kao i plakete zahvalnice svima onima koji su pomogli radu akademije. Također u Sarajevu pod motom Vitezovi umjetnosti počeo je 5. Art festival Grad 2021. Festival je ove godine upravo u znaku obilježavanja obljetnice povelje Kulina Bana iz 1189. godine. Tim povodom u postrojavanju su sudjelovali vitezovi kraljevskog grada Jajca i članovi vatrogasne brigade koji su na simboličan način podsjetili na važnost najstarijeg diplomatskog dokumenta napisanog kod svih južnih Slovena. U Goraždu je otvorena izložba Bosna u vrijeme Kulina Bana Arhiva Federacije BiH. Izložba je koncipirana na poznatim povijesnim izvorima o životu ovog vladara. Centralni eksponat izložbe je replika povelje Kulina Bana nastale 1189. godine. Međutim, i bilinopoljska izjava iz 1203. i ploča sa Banovim imenom pronađena u Biskupićima kod Visokog jednako svjedoče o 1000-godišnjoj državnosti naše domovine i vladavini najpoznatijeg državnog poglavara. Iako povelja ima 23 rijetka sadržanih u 10-ak rečenica, to je dokument kojem se o Bosni iz tog perioda može mnogo toga saznati i naučiti. Pažljivo analizirajući povelju, možemo zaključiti da je Bosna u to vrijeme imala izgrađen administrativno aparat sa svojim činovnicima, odnosno s pisarima koji su djelovali na dvoru. Imala je svoju vojsku koja je bila garant kretanja dubrovačkim trgovcima po našoj teritoriji. Imala je izgrađene spoljno-trgovinske odnose sa zemljama u okruženju. Najstariji pravni akt na južnoslavenskom prostoru, povelja Kulina Bana, predstavlja i najznačajniji spomenik kulture i prošlosti Bosne i Hercegovine. Napisana je na starobosanskom narodnom jeziku bosančicom. I ovo izložbu želimo našim građanima u gradu Goražde i kantonu dalje približiti samo povelju i vrijeme srednjovjekovne Bosne na koje moramo biti ponosni. Ne samo na Kulina Bana i njegovo vrijeme, premda je to kaže se od Kulina Bana i Dobri dan, nego cijelu srednjovjekovnu Bosnu i na našu istoriju. Povelja Kulina Bana sačuvana je u 3 primjerka. 2 su u Dubrovačkom arhivu u Hrvatskoj. Treći je u 19. vijeku otuđio ruski konzul i odnio u Akademiju nauka i umjetnosti u Sankt Petersburgu. Bosna i Hercegovina je uputila zahtjev za njen povratak, no Rusija ga je odbila. Manifestacija 56. Kočićev zbor završena je u Stričićima na Manjači kod Banje Luke. Dobitnik Kočićeve nagrade je književnik Ljubivoj Ršumović. Nagradu Zmijanče dobila je Katarina Malčić iz Osjećanja Gornjih. Zbor je održan usprkos lošim vremenskim uvjetima. Kulturno-umjetničkim programom, prisjećajući se Petra Kočića i govoreći njegova dijela, okupljeni u Stričićima prisjetili su se Narodnog tribuna. Kočić je dio naše tradicije, dio naše istorije i naravno Kočić je dio nas, tako da i mi želimo da budemo dio tih dešavanja njemu u čast. Petar Kočić je za svoj narod bio više od pisca i za sebe je ostavio Davida Štrbca, Jablana, Simeuna Đaka i druge životopisne likove koji su predstavili Zmijanje i narod koji na tom podneblju živi, poručeno je sa centralnog događaja Kočićevog zbora. Iako je umro mlad, ne dočekavši ni svoju 40. godinu, Petar Kočić se svojim bogatim i autentičnim literarnim dijelom svrsta u red najvećih srpskih književnika 20. vijeka. Kočić je neiscrpni izvor naše inspiracije, neiscrpni izvor našeg okupljanja, svemu onome što želimo danas da uradimo i na ovako lošim vremenskim okolnostima jeste da odamo počast i zahvalnost Kočiću. Kulturni dio manifestacije koji je trebalo da bude održan na ognjištu Petra Kočića otkazan je zbog kiše. Plan je da se upravo na ovom mjestu u budućnosti posvećuje više pažnje. Planiramo da to bude sve veće prisustvo obilježavanja Kočića na njegovom ognjištu, ali ono što ćemo nadoknaditi jeste da će naši srednjoškolci, naši mališani svoje izlete imati na ognjištu našeg Petra Kočića. Kočićev zbor manifestacija koja je trajala 7 dana zatvoren je borbom bikova za nagradu Jablan kao i narodnim veseljem. Pred kraj dnevnika idemo do Parka prirode Blidinje. Po vrhovima Čvrsnice održana je 5. po redu planinska utrka Čvrsnica Ultra Trail. Po relativno niskoj temperaturi za mjesec kolovoz, ali na sreću bez kiše, danas se 160 natjecatelja uglavnom iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, raspoređenih u 4 kategorije, utrkivalo po planini Čvrsnici. Najveći interes vladao je za najkraću utrku, onu u dužini od 10 km, gdje je najbrži bio Livnjak Ilija Jukić. Ono, najviše se bojao da ne promašio, jer ovo je malo zahtjevna utrka, moraš dobro gledati zastavice, jer sam malo prije promašio, na 2. kilometru sam promašio kod Vijedinje kućca pa sam morao vraćati, izgubio sam tu vodstvo, ali sam na kraju uspio stići ga. Ovo vam je 3. ova trail utrka na Čvrsnici, prošle godine sam bila 3, danas evo 1 na stazi od 10 km, odlično, vrijeme je idealno, konačno malo zahladilo i bilo je super. Najzahtjevniju stazu, onu dugu 50 km i sa 4000 metara visinske razlike, čiji start je jutros u 6 sati bio u Mostarskoj Grabovici, najbrže je strčao Splićanin Danijel Krstulović Opara. Ova utrka bi sljedeće godine trebala biti uvrštena u Skyrunning kategoriju. Taj certifikat je specifičan što se isključivo dodjeljuje utrkama gdje trkači imaju mogućnost da popenju visoke vrhove, visokih planina, dakle planina od preko 2000 metara. Naše staze idu na najviše vrhove Čvrsnice, to je najviši vrh počeo sa 2228 metara i to je najviši vrh mogu to tako reći, u regiji da trkači uopće idu na tako visok vrh. A tu su još i drugi vrhovi, vrh Veliki Vilinac sa svojih 2118 metara. Osim spomenute dvije utrke, na čvrsnici se danas trčalo još na 25 i 35 km. Staze su to koje prolaze pored najveće atrakcije na planini čvrsnici, Hajdučkih vrata. Pobjednici ove utrke bili su Almir Jašarević i Dejan Žerajić. Toliko u trećem dnevniku. Hvala što ste nas gledali i laku noć.